Evo ovako, jučer je press konferenciju imao načelnik općine Peronja u Jelsi, za koje je bilo sad evidentno da je lagao u nekoliko situacija i da je zapravo on itekako involviran zajedno sa općinom Jelsom, sa kooperantom HEP-a Metkiorom Čurinom i sa Franom Barbarićom oko svih makinacija koje se događaju oko kabliranja one poznate ceste do uvale u kojoj Metkior Čurin ima svoje nekretnine i sa izgradnjom ilegalne vile Frane Barbarića na sjevernoj strani otoka Hvara. Prije nego što krenemo na samog načelnika općine Jelse Peronju, ono što ćemo dodatno postaviti pitanje, što je novi moment u cijeloj ovoj situaciji, jest pitanje trafostanice koja se nalazi na privatnom zemljištu od Metkiora Čurina. Naše pitanje je tko je financirao tu trafostanicu, HEP-ovu, postavljenu na privatnom zemljištu od Metkiora Čurina. Je li je Metkior Čurin platio tu HEP-ovu trafostanicu i da li se sad po završetku te trafostanice očekuje izvlaštenje Metkiora Čurina gdje će se onda HEP upisati kao vlasnik te trafostanice? Inače, ta trafostanica na nekih 12 hektara zemljišta je upravo dokaz da se išlo u kabliranje prema Metkioru Čurinu, jer zašto bi inače imao trafostanicu na privatnom posjedu? Jučer je načelnik općine Peronja rekao da je sa Metkiorom Čurinom imao svega 3 projekta. Mi ćemo sada izdvojiti 10 projekata minimalno, što smo mi našli da je Metkior Čurin kao izvođač radio za općinu Jelsu, što je dokaz da je Metkior Čurin izvođač na 90% radova općine Jelse. Popločavanje nove rive u Jelsi, novi sanitarni čvor za nautičare, popločavanje trga Tome Gamulina u Jelsi i instaliranje fontane, izgradnja trotoara od autobusne stanice do vinarije u Jelsi, uređenje groblja u Jelsi, izgradnje reciklažnog dvorišta, uređivanje i održavanje svih nerazvrstanih cesta u općini Jelsa, sanacija deponija Prapatna, iskop i izgradnja ceste u novoj stambenoj zoni Račić u Jelsi i uređenje sretnice uz more do Lučice. To su neki od još projekata, dakle nije 3 nego 90% radova i saznanja sa Hvara jučer su nam se javili da je cijeli gornji kat kuće od načelnika općine Jelse Peronja napravio ni manje ni više nego Metkior Čurin. Drugo, odnosno treće, načelnik općine Jelse je jučer izrekao da općina kao takva ne izdaje građevinske dozvole. To je točno, ali te to nitko nije ni pitao. Nitko nije ni pitao načelnika općine da li je građevinske dozvole za te ceste i kabliranje izradila općina, nego jesi li ti to financirao kao načelnik općine, što je zapravo i jučer priznao, dao je priznanje jer je rekao da je dio projektne dokumentacije za kabliranje ceste od Gdinja do Srhovog Dolca financirala općina Jelsa, što je suprotno i zakonu, ali i uredbama i pravilnikom HEP-a, koji je izrazito strog kada se radi o prikopčavanju novih potrošača. Dakle, ono pitanje koje mora odgovoriti načelnik općine Jelsa, jesi li ti financirao građevinske dozvole za izgradnju kabela, odnosno za priključke? I to je ključno pitanje i to je pokazatelj, a jest, dakle bilo je 6 dozvola, to je on financirao, to je ključni pokazatelj da je i on u toj cijeloj priči. Nadalje, što se tiče, on je izrekao jučer, HEP traži građevinske dozvole i oni imaju građevinske dozvole i oni su krenuli raditi, to su moje spoznaje. Osim što si financirao građevinske dozvole od Gdinja do Srhovog Dolca, gdje se nalazi zemljište od Metkiora Čurina, građevinske dozvole nisu ni toliko bitne ukoliko nema uplata od potrošača. Dakle, Metkior Čurin i HEP, to smo jučer još zatražili, moraju pokazati uplate, jer po procesu da bi se uopće krenulo sa nekom izgradnjom i kabliranjem, potrošač mora uplatiti minimalno 50% troškova radova. I oni tih uplata nema i nije moglo ni ići u izradu građevinskih dozvola i nije se moglo krenuti u izgradnju, odnosno nije se moglo ići u kabliranja. Također što se tiče solarnih elektrana, on je jučer rekao da je županija ta koja izdaje, odnosno ucrtava prostorne planove, to su takozvani prostorni planovi višeg reda, to svatko zna. Međutim, ako je nacionalna zelena strategija Hrvatske, ako su jedni od temelja zelene tranzicije upravo sunce,
ako je Hvar kao takav sunčani otok i ima najviše sunca u Hrvatskoj, ako je Jelsa kao takva najveća općina i ako si ti načelnik općine Jelsa, pa onda bi bilo interesantno vidjeti zašto se nisi toliko brinuo da se unutar prostornih županijskih planova ucrtaju solarne elektrane na isti način kao što si plaćao dozvole da se naprave kabliranja prema Metkioru Čurinu. To je jako bitna stvar. I zadnja stvar. Jučer je postavljeno pitanje prema novinarki, mislim da je Nove TV, koja je postavila pitanje zašto baš od svih uvala u općini Jelsa, kako to da je baš od Metkiora Čurina. On je rekao, pa po kojoj cesti bi to trebalo onda raditi? Ono gdje je zapravo zamka i obmanjivanje, kabliranje je išlo od ceste od Gdinja do Srhovog Dolca, što je zapravo nije glavna žila kucavica u tom gdinskom kraju općine Jelsa. Glavna žila kucavica je već asfaltirana cesta koja se zove Gdinj, Torac, Tvrdi Dolac. Dakle, to je glavna žila kucavica koja se od Gdinja asfaltirano spušta do uvala i to je cesta Gdinj, Torac, Tvrdi Dolac. Postavlja se pitanje zašto nije išlo kabliranje na toj cesti. Jer to je cesta koja na pola dijeli, dakle, zapadno i istočne uvale Jelse na otoku Hvaru. I kada bi se kablirala ta cesta, onda bi imali jedno račvanje, odnosno ravnomjerno pokrivanje kabliranja, dakle, i istočnih uvala i zapadnih uvala. Ono što je napravio, što su napravili sa ovim procesom, je da su sa ovom cestom koja se spušta, koju su oni kablirali, zapravo pokrili samo ovaj zapadni dio, odnosno svega 4 od 15 uvala. A kada bi išao na ovu glavnu cestu ovdje, koja se spušta točno na polovici tog gdinskog kraja, onda biste imali ravnomjerno račvanje svih 15 uvala koje bi trebale biti povezane. Što je jučer načelnik općine Jelsa rekao, da je glavni cilj bio povezati sve uvale na gdinskom dijelu. Ono što su oni napravili je da su oni su račvali samo na ovom tu dijelu. Što je zapravo pokazatelj da se sa obmanjivanjem i da se sa pogodovanjem išlo u kabliranje ceste koja nije žila kucavica na Hvaru. Što je dodatelj pokazatelj uz trafostanicu i dokaz da se išlo pogodovati Metkioru Čurinu koji je izvođač i kooperant koji je izgradio kuću od Frane Barbarića. Znači, glavni zaključak današnje preskonferencije. Općina Jelsa zajedno sa Peronjom je itekako upletena u cijeli ovaj proces. Financirali su građevinske dozvole, pogodovali su sa financiranjem te projektne dokumentacije gdje se na temelju kabliranja i na temelju novca koji je sjeo od HEP-a na račun od Metkiora Čurina i na temelju besplatne struje koje je Metkior Čurin dobio izgradila ilegalno vila od Frane Barbarića i to sa našim novcem.